Dobar dan svima, hvala na odazivu na ovu konferenciju za mediju koju sam sazvao kako bi pomogao gospodinu Andreju Plenkoviću. Dakle, to je prvi cilj, nije cilj nikakav napad, nego pomoć premijeru, odnosno predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, kako već sutra ili ovih dana ne bi ponovo za večeru imao pun tanjur tuđih govana. Naime, dobio sam informaciju, između ostalog mislim da su moje suradnice vam podijelile, ako nisu, hoće podijeliti konkretan dokument, odnosno papir koji smo mi složili, iz kojeg se vidi natječajna dokumentacija, ponuditelji, cifre, datumi i sve ono što vas zanima, što ću ja ukratko obrazložiti. Dakle, 20. i 24. lipnja ove godine su raspisani natječaji za usluge preventivne, redovne i izvanredne obrane od poplava i leda po pojedinim područjima, ukupno njih 31. Natječaje su naravno raspisale Hrvatske vode. Već je dugo godina, ako i ne i desetljeća, poznato da su Hrvatske vode država u državi. Dakle, jedna autonomna organizacija kojom naravno vlada, a tko bi drugi, nego HDZ koji vlada svime, pa onda vlada naravno Hrvatskim vodama. Prema meni dostupnoj dokumentaciji, od tih 31 natječaj, kao što imate prilike vidjeti, 30 je namješteno i to na jedan prilično amaterski način, što je vidljivo iz razlike između ponuđene cijene i predviđene, odnosno pretpostavljene cijene vrijednosti radova. Ako malo pažljivije to pogledate, onda ćete vidjeti da je vrijednost ponude nešto što Hrvatske vode na temelju dugogodišnjih analiza itd. procjenjuju da bi bila na određenom području procijenjena vrijednost radova i na normalnom natječaju, dakle na poštenom natječaju, koji, by the way, po direktivi EU i prema onome što se radi, radio sam posao gradonačelnika javnu nabavu 12 godina, pa znam kako to izgleda, dakle postoji nekakva e-nabava itd. Dakle, kad bi bili otvoreni natječaji, onda bi razlike u ponuđenim cijenama u odnosu na predviđene cijene bile 20, 30 ili više posto niže, jer se naravno poduzetnici natječu, a kad se neko natječe, onda, pošto se izabira najjeftiniji, onda pokušavaju gledati koliko im se isplati i ponuditi najnižu cijenu kako bi dobili posao. Jedini koji nije namješten natječaj je natječaj broj 31, a radi se o području Malog sliva Vrljike, odnosno Imotski, gdje su se javila tri ponuditelja, Niskogradnja Imotski, Lasić i itd. U odnosu na procijenjenu vrijednost od 32 miliona 700 tisuća kuna, tu su ponude 28 miliona, 26 miliona, 20, dakle, korektno. Dakle, to se vidi da je natječaj, tako su trebali izgledati svi. Međutim, ostali nisu. Ima i vrlo, vrlo bizarnih situacija. Dakle, dao sam dokument, možete iščitati ukoliko vas zanima, ali jedna koju bih ja posebno izdvojio, to je broj 13, gdje se na natječaj javila ZGS Vuka Geomap. Procijenjena vrijednost je, pazite, 79 milijuna 500 tisuća. Dakle, to je poprilična cifra, a ponuda je 79 milijuna 499 tisuća 990 kuna i 0,3 lipe. Dakle, javio se za 7 lipa manje od procijenjene vrijednosti. Dakle, to je bezobrazluk, to nije namještanje više, to je bezobrazluk. Na tu cifru barem je mogao staviti, kao što su stavili ostali, par tisuća kuna manje ili desetak tisuća. Dakle, radi se o 79 milijuna 500 tisuća kuna. On stavi ponudu koja je niža za 7 lipa. Pa to je sramota, jednostavno sramota. No dobro, ja sam obavijestio inače ljude iz Hrvatskih voda o toj stvari, iz uprave Hrvatskih voda, i rekao sam im, gospodo, dakle, ovo još nije gotovo, ovih dana, danas, sutra, prekosutra, to stvar treba biti potpisana, dakle, još nije definitivno, dakle, potpisano i odlučeno, nego će to biti ovih dana. Direktni
odgovorni ljudi za to su članovi uprave na čelu sa Đurokovićem i svim ostalima koji su tamo. Dakle, sad upozoravam novinare, odnosno cjelokupnu javnost, a prije dan, dva sam to napravio i sa vodećim ljudima. Rekao sam, ljudi, evo vam prilika da ne budete kriminalci. Da ne radite kriminal, jer ovo je očigledan kriminal. Odgovor je bio, možete pogađati, možemo se kladiti da znate, sve je po zakonu. Nije sve po zakonu, zbog toga, jer zašto se javila samo jedna firma? Objašnjenje je bilo samo oni imaju licence, to nije istina, licence imaju jako puno firmi, ima licence, jako puno firmi, ali jednostavno je natječajna dokumentacija složena na način da se niko drugi ne može javiti. Dakle, natječajna dokumentacija koju su isto tako radile država u državi, Hrvatske vode. Ono što je još vrlo, vrlo zanimljivo, a to su vlasnički i suvlasnički odnosi navedenih firmi. Dao sam se malo truda, nešto znam od prije, ali sam se dao truda, istelefonirao, proguglao, vidio, ne doduše za sve, jer to je nemoguće, ali ima vrlo, vrlo zanimljivih imena ljudi koji su dobili ove unosne poslove, a podsjetit ću vas, radi se o tome da se sprema nova pljačka u vrijednosti od 2,5 milijarde kuna. Dakle, ovo sa INOM postaje srebrna medalja, sad je ovo zlatna medalja. Dakle, vlasnici nekih od tih firmi, kako ne bi došlo do određenih tužbi, razmišljao sam da li ići s imenima ili ne ići s imenima, ali riskirat ću tužbe, pošto je sve skupa javno i ne znam zbog čega bi me neko tužio ako kažem tko je vlasnik koje firme. Dakle, tu ima vlasnika ili suvlasnika ili pak obitelji nekih poznatih zvjerki pod navodnicima. Primjerice, ima vlasnika koji su saborski zastupnici, odnosno njihovi sinovi, pogađate naravno iz HDZ-a. Pero Ćorić, Brodska Posavina, inače čovjek koji je odgovoran prošlosti za ekocid od prilike 27 milijuna kuna, koliko sam uspio naguglati. Ćosić, kako se zove? Ćosić. Ima recimo donatora HDZ-a i to vrlo, vrlo izlišnih donatora HDZ-a i ti podaci su javno dostupni jer oni moraju dati izvješće. To je gospodin Ivan Sikirica i Nekto Cetina, donirao je 190 tisuća kuna HDZ-u, a inače ono što sam uspio uguglati, čovjek je u razno raznim tužbama, između ostalog i zbog nasilja, agresije itd. itd. Zanimljivo je da je jedan od vlasnika, ljudi koji su dobili, odnosno koji bi trebali dobiti posao ukoliko se natječaj ne poništi, gospodin Slavko Rajnović, vlasnik Brane d.o.o., koji je, vidi čuda, bivši direktor Hrvatskih voda za vrijeme gospodina Ive Sanadera. Dakle, bivši direktor Hrvatskih voda. Zatim su tu bivši ravnatelji, po meni, nepotrebnih agencija, primjerice Kamilo Vrana, Vodoprivreda Daruvar, koji je svojevremeno imao najravnateljskiju plaću ili najbolju ravnateljsku plaću u Hrvatskoj, 30 tisuća kuna. Obrađena dva prijedloga godišnje u agenciji. Zatim je tu Zoran Crneković, Vodoprivreda Lonja Zelina, dugogodišnji poslovni suradnik ili posloprimatelj Hrvatskih voda. Pa onda tu, vrlo vjerojatno javnosti, a i vama, poznato ime Tomislav Krmek, prokurist Vodoprivrede, on je vlasnik prokuristu, to znate otprilike što znači, a inače je čovjek poznat po tome što je skiper. Naime, to je vlasnik jahte na kojoj je svojevremeno bivši ministar Zdravko Marić snimljen, i ona, to je bila ona afera, mislim, pretprošlo ljeto. Pa tu recimo gospodin Mario Krajnović, koji svojom tvrtkom Manang, registriranom u Dubrovniku,
radi na poslovima razminiravanja, što isto daje država.